otišao. Naravno da je rizik uzeti svoju pjesmu, ali htjela sam baš to da pokažem što ste sad... Tamo gdje nema rizika, nema ničega. Nema uspjeha bez rizika. Letela dalje, ti i ja, gorim u mraku, baby, baby. Ja sam Amna Alibjegović. Zovem se Marina Cvetković. Ono što razlikuje mene od ostalih kandidata je to što sam otvorena, ne krijem kosu. Nisam očekivala da ću bukvalno se tresem. U sebi vjerujem da ja mogu uspjeti, da mogu biti zvijezda. Ne želim da stanem. I to mi je i moj djevojački san. Da bum, da bum, bum, bum. Nešto zanimljivo, ima svašta stidljivo.